izvjesiti zastavu hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine u znak potpore Hrvatima Bosne i Hercegovine jer su obespravljeni i jer nemaju gotovo nikakva prava. Hrvatskog hrvatskih suverenista govorit će poštovani zastupnik Marijan Pavliček. Izvolite. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege. Prije nešto više od 3 mjeseca Hrvatski sabor je gotovo jednoglasno 25. veljače donio odluku o deklaraciji o Ukrajini kojom optužuje i osuđuje rusku agresiju na neovisnost Ukrajine. Tom prilikom su saborski zastupnici upravo ovdje u hrvatskoj sabornici izvjesili ukrajinske zastave u znak potpore ukrajinskom narodu i njihovoj borbi za neovisnost. Ja ću danas možda po prvi puta u povijesti Hrvatskog sabora izvjesiti zastavu hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine u znak potpore Hrvatima Bosne i Hercegovine jer su obespravljeni i jer nemaju gotovo nikakva prava. Naime, ne želim praviti cirkus, nego želim ukazati na probleme hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Svima nama je poznato da je Hrvatska potpisnica Daytonskog sporazuma, da je Hrvatska potpisnica Washingtonskog sporazuma, da ovi mirovni sporazumi jamče konstitutivnost sva tri naroda u Bosni i Hercegovini. Bošnjaka, Srba i Hrvata. Nažalost, Hrvati ni dan danas nemaju ni približno ona prava u odnosu na druga dva konstitutivna naroda. Već mjesecima se raspravlja o katastrofalnom izbornom zakonu koji se provlači gotovo 20 godina, gdje neki drugi, u ovom slučaju Bošnjaci, biraju hrvatskog člana predsjedništva. Taj isti izborni zakon po odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nije u skladu sa Ustavom. Ono što je najžalosnije, Hrvati u zadnje vrijeme osjećaju i fizičku ugroženost u Bosni i Hercegovini. I to posebice u Federaciji Bosne i Hercegovine. I dok se jučer HDZ i SDA prepucavaju oko toga tko je pobjednik takozvane rezolucije o BiH među europskim pučanima, jesu li to Hrvati ili pak Bošnjaci, odnosno HDZ ili SDA, hrvatski narod uistinu se mora boriti za svoju opstojnost. Naime, upravo ova zastava koja je ovdje pred vama je u zadnjih nekoliko mjeseci 4 puta nasilno skinuta i oskvrnuta u Srednjoj Bosni u Zeničko-Dobojskom kantonu. Po prvi puta u Varešu, u neposrednoj blizini katoličke crkve. Po drugi puta u Novom Šeheru. Po treći puta u Fojnici u općini Maglaj. I jučer u Jelahu u općini Tešanj. I to na spomen obilježju poginulim pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, gdje pored zastave hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine stoji i službena zastava Bosne i Hercegovine. I gdje bošnjački nacionalisti, očigledno uz potporu SDA, javno snimaju za bošnjačke portale i prijete kako će skinuti zastavu hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine jer ona nije u skladu sa Ustavom. Pa i mojim puta poručujem da svi oni koji trgaju hrvatsku zastavu hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine trgaju Bosnu i Hercegovinu. Jer Bosna i Hercegovina neće opstati i ne može postojati bez sva tri konstitutivna naroda. To se pokazalo u njenoj prošlosti, a tako će biti i u budućnosti. Nažalost, tijekom noći upravo ti bošnjački nacionalisti su skinuli ovu zastavu i još jedanput dali do znanja Hrvatima kakvu tu građansku Bosnu i Hercegovinu žele. Građansku Bosnu i Hercegovinu unitarističku, gdje će privilegiji imati samo jedan, u ovom slučaju, bošnjački narod. Ono što posebice boli Hrvate Srednje Bosne, posebice
Zeničko-Dobojskog kantona, da se radi o mjestima gdje Hrvati uopće nisu bili u sukobu sa Bošnjacima. A ono što nas treba boljeti, da naše famozno Ministarstvo vanjskih poslova i naš, nažalost, nesposobni ministar Grlić Radman i opet ništa nije reagirao na to što se svakodnevno Hrvatima oduzimaju brojna prava i što je najžalosnije, što im se ugrožava njihova sigurnost. Smatramo da mora ministarstvo reagirati i ovaj moj današnji čin je samo potpora Hrvatima Bosne i Hercegovine da nisu zaboravljeni i da u Hrvatskom saboru ima još snaga koji će se boriti za njihov interes. Sljedeći klub zastupnika bit će onaj HDZ-a, a govorit će Dragi gledatelji, hvaljen Isus, Bog Isus Krist, put istine i život, evo sve je loše, naravno, a ima nešto i dobrog, ali više loše, nažalost. Ako Bog da, bit će bolje, vidjet ćemo, sve zavisi od Boga, evo. Marijan Pavlić je govorio o problemima Hrvata u Bosni i Hercegovini, naravno imaju velike probleme. Pa imaju Hrvati u Hrvatskoj, iseljavaju, a pogotovo Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju probleme. Isto se dosta iselilo. 90. radi rata i mnogi se nisu vratili i onda i nakon rata ljudi iseljavali. Zašto? Radi egzistencije. Mnogi su došli u Hrvatsku. Hrvati iz Bosne i Hercegovine, tako iz Hrvatske, odselili dalje van, šta će. Ni u Hrvatskoj nije bajno, nažalost, moglo bi sve drugače, ali eto tako kako je. Eto, nema više što reći, jeste vi nešto oko ovog govora Marijana Pavličaka. Lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal. Hvala, pozdrav.